Četiri partnerske visokoobrazovne institucije, među kojima je i Strojarski fakultet u Slavonskom Brodu, povezali su se zajedno sa Institutom za razvoj obrazovanja kako bi odgovorili na izazov daljnjeg razvoja hrvatskog kvalifikacijskog okvira. Ideja je specifični katalog znanja, a sve je sufinancirano sredstvima Europske unije. Pokušavamo napraviti jedan katalog znanja koji bi trebao imati svaki inženjer strojarstva koji završi bilo gdje Strojarski fakultet u Hrvatskoj. To je dakle ideja, koncept projekta. Jer smo shvatili da, vi znate da ima četiri velika fakulteta, dakle u Zagrebu, Rijeci, Splitu i Slavonskom Brodu. Ovo je nacionalni projekt, kao takav je prepoznat i priznat, znači danas počinjemo s uvodnom konferencijom, traje već 2,5 mjeseca. Odobreno je nekih 421.000 eura, od toga 305.000 eura od strane Europske unije, sufinanciranje dakle naše kroz plaće. Projekt traje 18 mjeseci. Nositelj projekta je Strojarski fakultet u Slavonskom Brodu, partneri su Hrvatska gospodarska komora, Hrvatski zavod za zapošljavanje, Hrvatska komora inženjera strojarstva i mnogi drugi, a cilj je osigurati kontinuirano poboljšanje visokoobrazovnog sustava u sektoru strojarstva. Najvažniji ishod ovog projekta, rezultat projekta bi trebao biti stvari katalog kvalifikacije u polju strojarstva. Znači, on bi trebao biti stvari nekakav minimum znanja koje bi osoba koja je završila taj studij trebala steći bilo gdje u Hrvatskoj. Tijekom predstavljanja najnovijeg kataloga bilo je govora i o provedbi hrvatskog kvalifikacijskog okvira i njegovoj važnosti za strojarstvo. Ovaj bi sustav trebao omogućiti priznavanje neformalnog i informalnog učenja u Republici Hrvatskoj, što je jedna velika novost. Dakle, čovjek kroz život zapravo stječe znanja na različite načine, ne samo formalnim putem u nekom obrazovnom sustavu koji se zapravo država organizirano i u kontroliranim uvjetima, već uči cijeli život i u svom okruženju i na radnom mjestu, ali i samostalno. Dakle, kvalifikacijski okvir bi trebao pružiti zapravo mogućnost i osigurati instrumente da se i to priznavanje tako stečenog znanja verificira. Zadnjih godina u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava radili su analize koje su ukazale na velike potrebe na tržištu rada koje se ne mogu zadovoljiti kroz kvalifikacije koje pruža obrazovni sustav. To je rezultiralo i nezaposlenošću, napose kod mladih, jer znanjima koje posjeduju nisu mogli do zaposlenja. Danas je znanje poluga razvoja, znači naša konkurentnost velikim dijelom ovisi o tome koliko smo mi bolji u smislu učenja i poznavanja onoga s čime se bavimo od naših konkurenata. I ta utakmica je stalno na recimo prvom mjestu, a da bi mi mogli to učiniti, mi moramo znati što poslodavcima treba. I tako je i ovaj projekt na tome tragu, da oni saznaju kakve vještine i znanja trebaju strojarski diplomirani strojarski inženjeri, ali i srednja zanimanja na razini recimo strojarskog tehničara, šta on danas treba znati da bi bio zapošljiv. Očekivani rezultati kataloga su između ostalog održivo partnerstvo i povezanost dionika, ali i postavljanje standarda kvalifikacije u sektoru strojarstva, što će rezultirati lakšom zapošljivošću u bliskoj budućnosti.